Evo, sve vas srdačno pozdravljam u ime osobno svoje i ravnateljstva policije. Uvažavajući interes javnosti, ali evo i našu potrebu da rasvijetlimo sve okolnosti ovog događaja na graničnoj crti koju se javnost mogla, koju je mogla vidjeti javnost, upoznat ću vas evo i sa utvrđenim činjenicama. Znam da imate i vi puno pitanja, ali sada ću govoriti samo o činjenicama koje su do sada utvrđene. Kao što znate, znači odmah po saznanjima prvim za taj događaj i po objavljivanju samog dijelova snimke ovdje, dakle kolegama u ravnateljstvu policije, odmah smo formirali jedan stručni tim, kao što to uvijek radimo, i dakle kolege iz ravnateljstva policije, iz više linija rada i službe za unutarnju kontrolu, uključeni su na teren i na moguću lokaciju događaja s ciljem da rasvijetlimo, znači, o čemu se tu zapravo radi. Odmah tijekom prvi radnji stručnog tima i operativnim radom došli smo do saznanja da su osobe sa snimke policijski službenici interventne policije. Budući da u ovom trenutku postoji osnova sumnje u težu povredu službene dužnosti koje itekako šteti ugledu policije, u ovom trenutku tijekuje postupak uručenja rješenja policijskim službenicima o udaljenju dužnosti i slijedi dalje, znači, pokretanje disciplinskog postupka. Također, u odnosu na ovo postupanje, koristimo i onaj mehanizam nadzora nezavisno koje je inače uspostavljen jedino u Republici Hrvatskoj, kao što vam je poznato, tako da su se i oni uključili, znači, i provode aktivnosti vezano za inspeciranje policijskog postupanja. Ponavljam, on je ustanovljen i financiran od strane Europske komisije, praktično samo za sada u Republici Hrvatskoj. Ujedno, kao što i moramo, mi smo u stalnoj komunikaciji sa državnim odvjetništvom i sa kojima će se provoditi daljnji izvidi i mi smo dužni, znači, i o svemu izvijestiti državno odvjetništvo, jer kao što znate, kada su u pitanju policijski službenici, da izvide provodi i državno odvjetništvo. Naš interes je zasigurno da rasvijetlimo ovaj događaj, znači do kraja, želimo i na koji način da bilo koji pojedinačni slučaj utječe, znači, na pohvale koje stalno, kao što vi znate, dobiva hrvatska policija za svoj svakodnevan naporan, požrtvovan rad u poslovima i zaštite vanjske granice, ali i svim drugim poslovima. Dok se ne utvrde sve sada daljnje činjenice o ovom događaju, moram demantirati neke konstrukcije koje se pojavljuju ovih dana, evo, nakon objavljivanja snimke, u medijima. Prvenstveno to se odnosi, evo, i na konstrukciju da je operativna akcija Koridor nekakva tajna operacija koja služi za, dakle, nasilje i zastrašivanje migranata itd. Međutim, to je, dakle, jedna dugotrajna operativna akcija kriminalističke policije na suzbijanju krijumčarenja ljudi. O toj akciji se redovito izvješćuje u sklopu izvješća o radu policije u Hrvatskom saboru. Razmjenjuju se podaci s Europolom i predstavlja se da je taj rad njihova dobra praksa na razini europskih policija. Pripadnici Hrvatske policije u sklopu te akcije, ali i svih drugih zadaća i aktivnosti na zaštiti vanjske granice, su upravo spašavali migrante iz, vidjeli ste te, dakle, situacije, iz potoka rijeka, iz zatvorenih prostora gdje su stavljeni od strane krijumčarskih skupina u pogibeljne, nerijetko situacije, tako da to smo prezentirali. S time da moram naglasiti, dakle, ovih nekoliko godina da hrvatska policija prednjači u suzbijanju krijumčarenja osoba i mi smo uhitili gotovo 4000 krijumčara u posljednjih nekoliko godina.